i što pokazuje da je sveučilište u Zagrebu i Senat sveučilišta i dalje jedinstven i drago mi je da je prevladala koncepcija odgovornih dekana, jakoga takle senata i onda na temelju toga i rektora koji može upravljati na jednostavan način sveučilištem i vidjeli smo da je sveučilištem jednostavno upravljati, iako je, kao što smo čuli, izrazito veliko, među 15 najvećih sveučilišta u Europi, zato što subsidijarno upravljanje putem, dakle, preko dekana koji su odgovorne i kompetentne osobe koje dobro znaju potrebe fakulteta i koje na dekanskim kolegijima i senatima jasno iskazuju svoje potrebe i pokazalo se upravo takvi dekani mogu dati značajnu potporu našoj državi kada je u potrebi. A to je bilo i kod potresa, profesor Lakušić, i kod pandemije, medicina, profesor Klarica, ali i pred 30 godina kada je naš nedavno preminuli rektor Šeparović sa svojim znanjima da ostavio se u diplomaciji na raspolaganje sa sveučilišnim kadrama svoje države. Dakle, sveučilište u Zagrebu bit će i u buduće, vidi se iz konkretnog primjera profesora Lakušića, uzdanica Republike Hrvatske i naše hrvatske domovine. I ja sam zato ponosan i sretan i mogu reći, mirno ću otići u penziju. Hvala lijepa.